Proćemo udobno sjest. Dlanove možete staviti u bilo koju mudru, možete staviti na koljena, na stopala, na bilo gdje. Najprije ćemo uzeti nekoliko udaha na nos, izdaha na usta. Da ne osvijestimo da smo stvarno prisutni. I onda ćemo umekšati lice, tijeme, kapke. Umekšati ćemo čeljust, jezik. Opustiti ramena, laktove, šake, dlanove. Sjetiti površinu dlana, umekšati. Sa udahom ćemo osvijestiti prsni koš kako se širi. Puno mjesta između lopatica. Mekani stomak. Omekšat ćemo bedra, koljena, gležnjeve, stopala. I sjestiti područje između obrva. I da se zaputiti kroz točku između obrva, duboko unutar sebe. I naći svoju točku tišine. Mislit ćemo bijelo svjetlo koje nas okružuje i štiti. Vizualizirat ćemo ljubičasto svjetlo koje nas okružuje i štiti. Zlatno svjetlo koje nas okružuje i štiti. Svoju pažnju ćemo pustiti na dno zdjelica. Ponoviti u sebi i vidjeti kako rezoniramo sa rečenicom: ja sam siguran i zaštićen. Osjećam se sigurno u svojem tijelu. Za mene je sigurno vjerovati drugima. Vjerujem u mudrost svojeg tijela. Za mene je sigurno otpustiti kontrolu. Prihvaćam i poštujem snagu svojeg straha. Prihvaćam i poštujem snagu svoje tjeskobe.
prihvaćam i poštujem snagu svojeg bijesa. Blagosiljam i otpuštam sav strah. Blagosiljam i otpuštam svu tjeskobu. Blagosiljam i otpuštam svu ljutnju. Imam pravo živjeti. Uvijek imam dovoljno. Kad trebam više, imam više. Ja sam podržan od strane života u svakom smislu. Ja sam zaštićen, vođen i podržan od strane najviše sile ljubavi. Božanska ljubav me okružuje i štiti. Prebacimo fokus na područje ispod pupka. I da vidimo kako rezoniramo sa rečenicom. Za mene je sigurno osjećati. Ja imam pravo osjećati. Za mene je sigurno biti ranjiv. Prihvaćam i poštujem snagu svojeg srama. Prihvaćam i poštujem snagu svoje krivnje. Prihvaćam i poštujem snagu emocije koja me preplavi. Blagosiljam i otpuštam sav sram. Blagosiljam i otpuštam sve neizražene emocije. Za mene je sigurno poštivati svoje osjećaje. Za mene je sigurno prihvaćati i izražavati svoje osjećaje. Dišem u svaku emociju, prihvaćam je i dajem joj prostora. Prihvaćam sve svoje osjećaje i dopuštam im da prođu kroz mene. Sigurno je osjećati strah, tjeskobu, paniku. Jedini način da emocija prođe je kroz mene. I sigurno je za mene da je potpuno osjetim. Svi moji osjećaji su vrijedni i sveti. Prihvaćam svoju seksualnost,
i izražavam je kroz ljubav i poštovanje. Moja seksualnost i moje uživanje su sveti. Prebaci svoju pažnju na solarni pleksus. Ja preuzimam svoju moć. I imam pravo reći ne. Ja se imam pravo predomisliti bez grižnje savjesti, bez da ikome išta objašnjavam. Ja imam pravo postaviti zdrave granice gdje god ja mislim da treba. Ja sam moj vlastiti autoritet. Ja sam mudar. Ja sam hrabar. Ja sam moćan. Ja sam slobodan. Prihvaćam i poštujem snagu svoje krivnje. Blagosiljam i otpuštam svu krivnju. Blagosiljam, prekidam i otpuštam sve veze koje mi više ne pašu. Blagosiljam i otpuštam svu energiju koja me sprečava da živim u svojoj moći. Ja sam siguran u sebe i znam što je poniznost. Ja izražavam svoju moć i volju uz najviši integritet. Ja izražavam svoju moć i svoju volju direktno i transparentno. Ja poštujem i uvažavam samoga sebe. Prebacit ćemo fokus na područje srca i reći sami sebi: za mene je sigurno primati. Ja zaslužujem svu ljubav i suosjećanje i dozvoljavam sebi da ih primim. Ja zaslužujem svu dobrotu i dopuštam sebi da je primim. Ja zaslužujem svu nježnost i dopuštam sebi da je primim. Ja zaslužujem svo strpljenje i dopuštam sebi da ga primim.
Ja zaslužujem svo obilje i dopuštam sebi da ga primim. Ja zaslužujem svu podršku, iscjeljenje, blagoslove. Dozvoljavam sebi da ih primim. Prihvaćam i poštujem snagu svoje tuge. Prihvaćam i poštujem snagu svoje boli. Ja opraštam samome sebi. Dopuštam sebi da prihvatim oprost od drugih. Ja opraštam svima koji su me povrijedili namjerno ili nenamjerno. Ja se sviđam samome sebi. Ja volim sebe bezuvjetno. Svo odobravanje i pohvale koje trebam nalazim unutar sebe. Blagosiljam i otpuštam svu tugu. Blagosiljam i otpuštam svo zamjeranje, osuđivanje, ljubomoru, zavist, mržnju. Preseli svoju svijest na grlo. Ja imam pravo govoriti i biti slušan. Ja govorim svoju istinu. Ja govorim iz ljubavi i poštovanja. Za mene je sigurno govoriti moju istinu. Za mene je sigurno izražavati moje osjećaje. Selimo fokus na područje između obrva. Ja prihvaćam sve što jest. Ja vjerujem svojoj intuiciji i poštujem njezine poruke. Ja vjerujem samome sebi. Blagosiljam i otpuštam sav otpor prema svemu što jest, svemu što je bilo i svemu što će biti. Blagosiljam i otpuštam svu sumnju u sebe. Ja tražim vodstvo iznutra. Selimo pažnju na vrh glave. Ja vjerujem u kreaciju, sebstvo, Boga. Ja predajem sve svoje terete, svu svoju patnju,
i svo svoje iscjeljenje višoj sili. Sve što se događa, događa se za moje najviše dobro i za moje najveće iscjeljenje. Svaki moj korak je vođen od strane božanske sile. Ja sam vođen i podržan od strane najviših sila ljubavi. Prihvaćam i poštujem snagu svojeg svjetla i snagu svojeg mraka. Prizivam svoje najviše sebstvo. Ja prihvaćam, ja vjerujem. Ja jesam ljubav, ja jesam zahvalnost, ja jesam povjerenje. Ja jesam iscjeljenje, ljubav, povjerenje i zahvalnost. Bijelo svjetlo te okružuje i štiti. Ljubičasto svjetlo te okružuje i štiti. Zlatno svjetlo te okružuje i štiti. Ponovi u sebi, ja sam siguran i zaštićen. I to je tako. Trljat ćemo dlanove. Stavit ćemo ih na kapke. Otvoriti oči. I spustiti dlanove. Sad ćete prije bilo čega zapisati one stvari koje su vam ostale visit. Okay? Rečenice koje su vam ostale bitne, nedorečene, nisu s vama rezonirale, nešto što je ostalo u zraku. Okay?